Ne razumijem zašto moramo plaćati da bismo živjeli na planeti na kojoj smo rođeni. Razmisli malo. Nisi potpisao nikakav ugovor kad si udahnuo prvi put. Nisi pristao na to da iznajmljuješ prostor na zemlji. Pa zašto onda svaki aspekt preživljavanja, hrana, voda, zemlja, dolazi s cijenom? I evo prava istina. Kome uopće plaćamo? Tko je odlučio da posjeduje zemlju, vodu, resurse? Tko se jednog dana ustao i rekao, sve ovo pripada meni, a ti mi duguješ jer postojiš? Pogledaj vodu. Pokriva većinu planeta. Pada s neba. Neophodna je za život. Pa ipak, ljudi umiru od žeđi. Umjesto da trošimo milijarde na ratove, mogli bismo izgraditi postrojenja za desalinizaciju i osigurati svježu vodu za sve. Tehnologija postoji, ali koristimo li je? Ne. Jer ako bi se ljudi mogli sami pobrinuti za sebe, ne bi ih se moglo kontrolirati. To je istina. Oskudica je laž. Ima dovoljno hrane, dovoljno zemlje, dovoljno resursa za sve. Ali ako ljudi ne bi bili očajni, vlade, korporacije i banke izgubile bi moć. Zato i stvaraju borbu. Paze da si uvijek zaposlen, da uvijek plaćaš, da ti uvijek nešto treba. Ne plaćaš samo da bi živio. Plaćaš da ostaneš u svom kavezu.